Čitanje Svetog evanđelja po Marku, 13. poglavlje od 33. do 37. stiha. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima, pazite, bdite, jer ne znate kada je čas. Kao kad ono čovjek, neki polazeći na put, ostavi svoju kuću, upravu povjeri slugama svakom u svoj posao, a vrataru zapovjedi da bdije. Bdite dakle, jer ne znate kad će se domaćin vratiti? Da li uvečer ili o ponoći? Da li za prvi pjetlova ili ujutro? Da vas se ne bi našao pozaspale ako je iznenada dođe? Što vama kažem, svima kažem, bdite. Advent, latinski adventus, znači dolazak. Spominjemo se prvog Kristovog dolaska, dakle njegovog rođenja prije 2000 godina, ali isto tako, Kršćani su u stalnom adventu stalnom iščekivanju kristovog drugog dolaska kada će doći u sili i slavi suditi žive i mrtve zato je jedna od važnih poruka adventa budnost spremnost za njegov dolazak prije ovih izgovorenih riječi isus kaže da dan njegovog ponovnog dolaska nitko ne zna osim oca Mnogi su kroz povijest pokušali odgonetnuti kada će Krist ponovno doći. Određivali su i datume, uvjeravajući mnoge da ih slijede, rasprodaju svoju imovinu i da iščekuju ponovni Kristov skori dolazak. Svi takvi avanturisti i lažni proroci, koji se i danas s vremena na vrijeme pojavljuju, bili su u zabludi i, nažalost, mnoge dovodili u zabludu. Krist je jasan. Nitko ne može znati točno vrijeme, ali može prepoznati znake vremena. Zato umjesto da određujemo vrijeme, trebamo živjeti takvim kršćanskim životom da bez obzira kada će gospod doći, budemo spremni, odnosno budni. Biti budan, djeti u ovome kontekstu, ne znači tjelesno ne spavati, već duhovno ne zaspati. Na primjer, zamislimo situaciju da nam se otkrije da će gospod doći za dan dva. Kakvi bi naši životi tada bili? Zasigurno bi se sjetili mnogi grijeha koje trebamo ispovjediti, mnogi krivi staza koje trebamo ispraviti, mnogih odnosa koje trebamo popraviti, onih kojima još nismo posvjedočili radosnu vijest. Intenzivirali bismo molitvu, čitanje Božje riječi, Poželjili bi da je bogoslužje možda svakoga dana da nadoknadimo sva ona bezrazložno propuštena bogoslužja. Jednom riječju, naši životi sigurno ne bi bili isti. Upravo na to misli gospod kada nas nebrojeno puta u svojoj riječi poziva na budnost. Tako trebamo živjeti kao da će gospod doći za nekoliko dana. Dakle, intenzivno se pripremati za taj susret, a ne samo onda kada mi osjetimo da bi to moglo biti uskoro. Svakodnevno pripremanje za Kristov dolazak, život u svjetlu i njegovoj volji zapravo će biti predivan, opušteni život s Kristom koji nas neće neugodno iznenaditi svojim dolaskom.